Riječka prvostolnica katedrala Svetoga Vida 15. rujna proslavila je blagdan svoje suzaštitnice, Gospu žalosnu. Tim povodom svečano euharistijsko slavlje predslavio je riječki nadbiskup monsignor Ivan Devčić. Suslavili su rektor katedrale monsignor Matija Matičić, generalni vikar riječke nadbiskupije velečasni Mario Tomljanović i drugi svećenici riječke nadbiskupije. Govoreći o Marijinim žalostima, nadbiskup je istaknuo kako su te žalosti danas veće. Marija je žalosna zbog svakoga od nas, zbog svake naše nevire, neljudskosti, zbog svakog našeg okretanja glave od onoga u potrebi, zbog naših grijeha. Sve što šteti drugima i nama samima, ranjava Marijino srce i iznova probada Isusovo srce. Ali zapitajmo se, možda i mi danas svojim ponašanjem, svojim životom, svojim riječima i djelima također smo zaslužni za to da njezne boli i dalje traju. Da je ona i dalje upravo zbog toga majka boli. Majka koja trpi. Evo, a koja želi se radovati svoje djece. Jer koja je Isusova majka, ta je naša majka. Ona Isusa rodila i rodevši Isusa, našega brata, ona je rodila majke svakoga od nas na jedan duhovan, na jedan poseban način. Svi smo spašeni istom krvlju i mukom našega spasitelja Isusa Krista, a tome svemu je prethodilo onaj Marijin evo me. Ona je prihvatila poziv koji je došao od Boga, iako ga nije razumjela. Učimo od nje, poručuje nadbiskup Devčić. Nakon misnog slavlja vjernici su zajedno s riječkim nadbiskupom i svećenicima obišli oko oltara i sa svojim molitvama i zahvalama sastali pred kipom blažene djevice Marije žalosne. Ovaj kip Gospe žalosne u mramoru je jedinstven po tome što ga je napravio Michelazzi, koji je bio rodom iz Venecije, a svakako, naravno, uz ovaj kip i druge umjetnine u katedrali, a svakako da uz to je još važno spomenuti da postoji i bratovština Gospe žalosne, koja je bila aktivna negdje od 17. stoljeća. Nažalost, danas je još nekoliko samo članova te bratovštine, a ona je prije otprilike 200 godina brojala preko 22.000 članova. Svaki Marijin blagdan je prigoda da promislimo naravno o tome kako je Marija živjela i kako nas ona uvijek svojim primjerom poučava, posebno kako biti ponizni, skromni, jednostavni, a nadasve prihvaćati i vršiti volju Božju u našim životima i poslanjima. Molimo da nam Marija svojim zagovorom pomogne nositi naše boli i pouči nas kako pod križem stajati uspravno, pouzdajući se u svemu u Bogu i ljubeći ga iznad svega.